Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem Hrvatskog glasnika u ruci, tiskanim glasilom medijskog centra Croatica. Što donosi najnoviji broj tjednika Hrvata u Mađarskoj saznaćete u narednim minutama. U životu škole najznačajniju ulogu imaju učitelji i učenici. Oni formiraju duh škole i zgrade u kojoj djeluje škola. Kao i u životu svih zgrada koje gradimo i sagradimo. Zgradu lijepom i živom, Hrvatskom čine ljudi, školu, djeca i njeni djelatnici. Hrvatsku školu svjesni Hrvati koji udahnjuju iz minute u minutu hrvatski duh. Nikada toliko djece u povijesti Hrvatske škole Miroslava Krleže kao zadnjih 7-8 godina. Ako računamo tek maturante pa uzmemo neki prosjek od godine kada je pokrenuta gimnazija 1983. do danas, to su 33 generacije. Neka je u svakoj generaciji bilo 20 učenika, to je oko 650 učenika, ogromne brojke. To je samo broj gimnazijalaca, a gdje su osnovnoškolci i polaznici vrtića? Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Na straži naslov je tjednog komentara iz pera Timea Horvat. U Ministarstvu vanjskih poslova i trgovine Mađarske koncem kolovoza održan je bilateralni sastanak ministara vanjskih poslova Petera Sijartoa i Gordana Grlića Radmana. Otvoreno je i peto školsko ljeto kod Miloradića u Hrvatskoj školi u Sambotelu. Održan je Bunjevački dan u Kačmaru i susret hrvatskih pjevačkih zborova također u Kačmaru. U organizaciji kulturno-umjetničkog društva Tanac već se godinama u ljetnim mjesecima organizira dječji plesni kamp Pačići. Tako je bilo i ove godine. Povelja Julija Benešića za 2021. godinu dodijeljena je doktoru Stjepanu Blažetinu, vodećem kritičaru hrvatske književnosti u Mađarskoj. Kako u Petrovom selu, tako i u Nardi, podijeljene su projdući tjedni spomenici za hižne pare, koji su ljeto svečevali svoj okrugli jubilej. Izaslanstva pak Hrvatske samouprave 15. okruga i Donje Kraljevca su u Bečkom Novom mjestu zajednički položila vijence i zapalila svijeće ispod poprsja Petra Zrinskog i Frana Krste Frankopana. U podunavskom gradu Tukulji i ove godine na prostoru ispred knjižnice i Doma kulture održan folklorni festival i sajam obrtnika Summerfest. Još jedno visoko državno odličje dodijeljeno je židanskom župniku Štefanu Dumoviću, mađarski viteški križ za duhovnu službu i za očuvanje hrvatske riječi i kulture. I ove godine Hrvatska samouprava Novoga Sela priredila godišnji hrvatski dan. Dan se veže uz blagdan Svete Ane koja je zaštitnica sela i mjesne crkve kojom se ponose novoseljani. U organizaciji pak Serdahelske hrvatske samouprave i fotokina kluba Ivanovec održana je 7. po redu međunarodna i tamburaška radionica u Serdahelu. Sudionici radionice bili su osnovnoškolci i srednjoškolci iz Bečehela, Letinje, Mlinaraca, Pustare, Serdahela, Sumartona i Ivanovca. Nakon mnogo godina ponovno je održan Dan sela u Bizonji kako i dječji kamp pod nazivom Skupa. Poštovani slušatelji, slijedite platforme medijskog centra Croatica. Pretplatite se na Hrvatski glasnik kako bi tjedni Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni program Internet radija Croatica. Slijedite i našu video platformu TV Croatica. Pratite medijske platforme i društvene profile medijskog centra Croatica. Budimo zajedno u oazi hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj, Hrvatskoga glasnika.